Pane Isusi Maria, svima Kopančanima, Vidovljanima, želim sretan Badnjak na dolazeći Božić i Novu godinu od Marka Mićinog i od mog sestrića Josipa Mikića. A i ti će fina. Sretan Božić i Nova godina i Badnjak. Fima. Svim Hrvatima gdje god bili, a posebno našim Kopančanima, sretan Badnjak, to je Badnji dan, Adama i Evu i da su nam živi i zdravi. Sretno Badnjak dana, Božića, Nove godine, svim Kopančanima gdje bili. Živjeli mi. Sici do rane, jedi do... O, vam pričaj. Prsa. O, vam prča. Ma ne, u boskat. To. Mora si slobodno. More. Sretan Božić svima, Badnji dan, Adam i Eva i Božić. Sve najbolje svima, puno blagoslova i ljubavi. Najviše zdravlja. Što je Naravno. Me najpreče. Naravno. Čestit Božić svima. Pozdravljamo sve lovce. I krivo lovce. I ne lovce. Kipu. Ovdje ima mlađi i stariji, koji hoćete. Berte, imamo mladi, počasni članova. Imamo novi pripravnik. Hrvata, Italijana. Ja. Mix. Bog, sretan Badnji dan svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti, sretan sutrašnji Božić, Novu godinu i sve najbolje u životu želim svima. Sretno Adama Eve, Badnjaka Božića i svega što dolazi i svim ljudima, znači Kopančanima i ostalima i to je to. Hvaljen Isus. Sretan Badnjak i sutrašnje sveto porođenje, današnji Adam i Eva. Čestitam svemu svijetu, najprije svojoj obitelji, gdje su da su. A onda pozdravljam sve komšije okolo, svu familiju, cijele seljane koji su u Kopanica ostali. A pozdravljam sav narod dobre volje i svima sretan Badnjak, Adam i Eva i sretan Božić. I ostali blagdani i čestitam i Novu godinu. Hvala, živjeli, gdje ste, da ste dobro nam došli, kako došli. Čestitam svima Badnji dan, Božić i Novu godinu i sve sveće i sveće Božić. I to je to. Sretan Badnji dan svima, sve najbolje. Sve peče je, uve. Evo i mama hoće da... Rekao. Ha? Pečenicu, rekao. Rekao je. Evo, svim župljanima župe Kopanice čestitam Badnji dan Adama i Evu sveto Isusovo porođenje. Želim svima našim Kopančanima da proslave sa svojim obiteljima blagdan Božića, da im bude lijepo, da im Bog podari sreću, blagoslov, zdravlje i sve što s tim ide. Evo, lijepo je ovdje kod nas. Dobio sam jutros poruke
iz zemalja gdje vi budete, Austrije, Švicarske, Njemačke, pa vidi negdje ima snijega, kod nas je ugođaj, evo, takav kakav je, lijep dan, vedro, lijepo, uživa se, uživam sa svojom obitelji, sa familijom, što svima, evo, želim od srca. Hvala vam. Sretan danas svima Badnji dan i noćašnje Isusovo porođenje, da nam bude svim sretno i blagoslovljeno, mira, zdravlja i blagoslova. Svi želim svoje obitelji, cijeloj svoje djeci koji su rasuti po svijetu i svakome i cijelim našim Kopančanim i cijelim Kostrčanim. Hvala svima koji me vide i koji me slušaju. Svim Kopančanima gdje god bili, sretan Božić i Nova godina. Sve najbolje. Hvala Bog svima sveto Badnjaka i svetog Isusovog rođenja. Eto, ovako, hvala ti Bogu, došli smo kući malo da proslavimo. I Badnjak i Božić, iako je korona, ali eto, ko može. Oni koji su Bogu, sretan njima Badnjak, sveto Isusovog rođenja, pa ako Bog da na godinu doći kući oni. Pa će svi, svi. Još jednom živjeli. To se navodi da sada nisu jasne moguće posljedice u stanju u bolnicama. Hvala Isus moji Kopančani, čestitam vam Badnji dan i sveto Isusovo porođenje, a isto tako i novu godinu 2022. Sretni vam bili i živjeli. Srećan i blagoslovljen Badnji dan i Božić svima našoj obitelji i svima ostalima i mir da bude među narodima. Sretno. Sretan Badnji dan svima i sretan Božić, blagoslovljen da bude svima, da budemo svi živi i zdravi i da se mane ova korona jednom, da ukine se, da više ne bude ovoga zla. Ajde Bog svima, sretno živi. Svima želim sretan i blagoslovljen Božić, novogodišnje praznike, da sprovedete u miru i Božjem blagoslovu i da nam se što prije vratite. Sretan Badnjaka i sretan Božić svima. Ajde Blaž, ako nešto reći. Blaž ima kapljevina i to ne stiže. Ajde, i ovdje imamo kapljevina. Evo Blaž će reći, ajde. Neću Blaž. Šta reći? Sretan Badnjak sretan svima. Sretan Badnjak. Sve najbolje za Badnji dan. Božić i novogodišnje sve blagdane. E to, to. Marija je popila. Hvala nisi Marija, dragi moji Kopančani, želim vam sretan, blagoslovljen Badnjak i sutrašnje Isusovo sveto porođenje, da budemo svi u miru i zdravlju, da dočekamo i da sprovedemo. Svim našim dragim Kopaničanima i Vidovljanima i članovima grupe želimo čestiti radostan Božić i da dožive Božić u radosti, veselju i zajedništvu. Hvala Nis, čestitam svima Badnjak koji su mogli doći, koji nisu, i našim mještanima i ostalim katolicima koji slave, posebno Kopančanima. I sretan im blagoslovljen Božić i Nova godina i živjeli svi. Neka je dobro, da se čuvilo to.
zdravlje za sada ja. Sretan Božić svim Kopančanima, ma gde bili, i Vidovljanima, i Jenčerama, i svom hrvatskom puku. A najviše sretan Božić mojoj dječici, mome sinu Ivanu, i mojoj snaji, i Filipu, i Antoni, i Martini, i mojoj snaji Marijani, i Gabrielu, i Mihajelu, Tini, i Nini. Da i Bog čuva i da je svako dobro u životu. Želi djed Tunjo Mačak iz Kopanica. Sve najbolje za ove božićne blagdane i danas badnji dan. Kao prvo badnji dan, pa ove ostale sutrašnji božiće. Ovo želim svima Kopančanima, Vidovljanima, Jenjičarima, a posebno moje djeci u Beču. Živjeli. Sretan badnji dan danas svima Kopančanima. I moje obitelji, i moje familije, svima koji nas ovim putem gledaju. Živjeli. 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 Živjeli Bog, živjeli. Živjeli sretno. Sretno svima. Pozdrav svima, ma gdje bili.